Nakon prvih 100 dana aktualne gradske vlasti koju u Sisku obnaša SDP sa svojim koalicijskim partnerima, stižu i prve reakcije iz redova vladajućih i oporbenjaka. SDP-ovi koalicijski partneri Laburisti najavljuju kako će tijekom nekoliko narednih dana provoditi akciju u gradu gdje će na svojim štandovima komunicirati s građanima kako bi dobili povratne informacije o novoj gradskoj vlasti. Komentiraju i najavljena otpuštanja 37 ljudi iz gradske uprave te napominju kako su oni bivšu vlast u gradu upozoravali upravo na uhljebljavanja kroz zapošljavanja. Bilo bi licemjerno i nevjerodostojno s naše strane sada govoriti da ne treba taj dio priče potezati. Što se tiče broja, bio je 44, sada je 37, bit će i manji vjerojatno jer je taj proces pregovaranja sa sindikalnim predstavnikom je u tijeku. Iz oporbenog HDZ upozoravaju na politički revanšizam. Koji su i kakvi su kriteriji bili ili je to samo njihovo političko opredjeljenje? Otpuštanje je, kaže, nezakonito i netransparentno. Pozivam inspekciju rada da izađe i da utvrdi da li je to sve u skladu sa zakonom, pa pozivam i Državno odvjetništvo, znači DORH Republike Hrvatske, da ispita okolnosti otpuštanja spomenutih osoba. Kao i svim ostalim pitanjima možemo sugerirati i do određene mjere možemo pratiti postupke. Kad se stvari izmaknu kontroli, možemo reagirati na svoj način javnom objavom, to ćemo činiti. Inače, na listi za otpuštanje 17 HDZ-ovaca, 15 iz HSP-a dr. Ante Starčević, po jedan HSS-ovac i liberal, a 3 nisu članovi niti jedne stranke.